Pogodi koja je stvar. U ovoj igri vidjet ćeš 9 crteža. Poslušaj zadane uvjete, a zatim prouči koji predmeti odgovaraju postavljenim uvjetima. Predmete koji ne odgovaraju zadanim uvjetima eliminiraj. Stvar možemo držati u rukama. Stvar je voće. Voće je crvene boje. Pogledaj animirani film Posjeti svemira. Za ovu priču nam treba jedan grad, jedno drvo, mnogo jabuka, jedna mala djevojčica i jedna košara i jedna klupica, zatim jedna stolica, te jedne ljestve i jedan zmaj i jedna čudna letilica i dva još čudnija stvorenja i na kraju jedna mama. A sada priča može početi.
Maria. Mama.
Mama. Djeco, kada se spusti noć koja nam daruje mjesec i zvijezde, pogledajte gore, samo pažljivo gledajte. Tamo, među tim sjajnim malim svjetovima, ima jedna zvijezda i do zvijezde trag. On je sretno stigao. U crtanome filmu Posjeti svemira jabuka je znak prijateljstva. Tko se u ovome filmu sprijateljio? Koje si likove vidjela u filmu? Kakva je djevojčica? Kako se zove? Što je djevojčica radila? Zašto nije mogla ubrati jabuke? Što joj je pomoglo da ubere jabuke? Tko se još pojavljuje u filmu? U čemu su svemirci došli na zemlju? Kako izgleda svemirac? Kakav je svemirac? Što su radili djevojčica i svemirac? Jesu li se djevojčica i svemirac bojali jedan drugoga? Čiju si majku vidjela? Čiju si majku čula? Koje si zvukove čula u filmu? Jesi li čula neku riječ u filmu? Jesu li djevojčica i svemirac u filmu razgovarali? Možeš li oponašati neki zvuk koji si čula? Koje si boje zapazila u filmu? Koje se boje najviše prikazuju? Kako se likovi kreću? Jesu li oni stvarni ili nacrtani? Što misliš kako se zove film koji je nacrtan, odnosno pokrenuti ili animirani crtež? Koji se likovi pojavljuju u animiranome filmu Posjeti svemira? Koje je mjesto radnje? Koje se boje najčešće prikazuju u animiranome filmu Posjeti svemira? Film koji si danas pogledala je crtani film. U filmu je crtež u pokretu, odnosno animacija. Pomoću crteža i zvukova ispričana je filmska priča. To je to za danas.